Ovo je nešto što zapravo nije samo hype, ovo nije nešto što će se, evo sad je fora i za 2 godine svi će zaboraviti, ovo je tu. Ovo je ko Facebook 2008. Mene zanima kako si se ti našao u tom svijetu NFT-ova? Ma, čista inženjerska znatiželja, znači nema tu neke velike tajne, čisto me počelo to zanimati. Vidio sam već neko vrijeme da je veliki hype oko toga, skužio sam da je to fora priča, ali nisam se stigao baviti time jer agencija i biznis i sve. Ali nekako mi se prošle godine uspio sam nekako posložiti obveze i sve, tako da sam malo vremena našao za istraživanje toga i skužio sam, wow, ovo je big deal. I NFT-evi su samo jedan dio cijelog tog Web3 svijeta. Znači imali smo Web 1 koji je bio statičke stranice u 90-ima, Web 2 je bile neke dinamičke društvene mreže, komunikacija dvosmjena, a Web 3 zapravo predstavlja decentralizaciju svega što se može decentralizirati. Jedna od stvari su financije, evo, ovi smart kontrakti su recimo decentralizacija javnih bilježnika. Možemo ih tako reći. I ja sam skužio, ok, ovo je big deal, ovo je nešto što zapravo nije samo hype, ovo nije nešto što će se, evo sad je fora i za 2 godine svi će zaboraviti, ovo je tu. Ovo je ko Facebook 2008. Znači, još se ne zna šta će, kako će ali skužiš, to je to, ovo će promijeniti način kako mi komuniciramo. I NFT-ovi, odnosno Web3, NFT su samo dio cijele te priče, će definitivno promijeniti puno toga. Ja sam se našao u tome i skužio sam, ok, ljudi, ovo je nešto gdje bi trebao sigurno posvetiti malo više vremena, malo više edukacije, da skužim, jer nekako gut feeling mi je rekao to će biti nešto čim će se kontra moći baviti u budućnosti, odnosno još jedna grana nekih naših usluga kojima ćemo imati prema našim klijentima, može biti takvo što. I tu sam se ja onda našao i počeo sam to malo više istraživati, na osnovu toga je nastala kontra NFT, jer sam htio u praksi, ako već pričamo o NFT-ima, ako već to educiram, htio sam vidjeti u praksi šta će od toga biti. I evo, to je jedna stvar u kojoj ja sada jesam. Naravno nisam full u tome, jer i dalje opet agency, life, business i ostalo što ide je, nastavlja se kako se nastavlja, međutim dio svog vremena dnevno posvetim i proučavanju tih novih stvari.